O zdravlju britanske kraljice Elizabete II, 94 godine starosti, piše se godinama, a posljednjih mjeseci mnogi strani mediji pisali su kako je zdravstveno stanje jako loše. Iako je Buckinghamska palata do sada demantovala sve ove navode, magazin ponovo piše kako kraljica neće još dugo živjeti, a sada su otkrili i njenu posljednju želju. Naime, kako je otkrio izvor, skandal koji je potresao kraljevsku porodicu krajem prošle godine, u kojem je njen najdraži sin, 60-godišnji princ Andrew, upleten u aferu u kojoj je preminuli Jeffrey Epstein, osuđen kao seksualni predator, naneo je mnogo štete dvoru, ali sada je došlo vrijeme da spomenuti princ za to i plati. Iako se princ Andrew svojevoljno odrekao kraljevske dužnosti, baš kao što su to uradili i princ Harry i Meghan Markle, za 94-godišnju kraljicu to nije bilo dovoljno, te ga je sada odlučila razrešiti i njegove titule. Kako navodi neimenovani izvor, posljednja kraljičina želja pre smrti je da svom sinu oduzme kraljevsku titulu zbog lošeg publiciteta koji je u posljednjih nekoliko mjeseci doneo dvoru. Andrew je izgubio reputaciju, kraljevski posao, platu, a uskoro će i titulu. Ne može izbjeći suočavanje sa zakonom, dobit će što je zaslužio, zaključio je izvor.